Nakon pompoznih izjava o istražnim radnjama u sanitatu nastao muk. Provjerili smo gdje je zapelo. Marina Gruž ne može dobiti uporabnu dozvolu dok se ne uredi i proširi Lapacka obala. Mostovci upozoravaju kako je napravljena usluga građanima. U Dubrovniku svečano obilježen Dan pobjede i domovinske zahvalnosti te Dan branitelja. Biskup Uzinić poručio kako bismo trebali biti ponosni, ali i suosjećati s onima koji su izgubili članove obitelji. Dobar dan, pratite Dnevnik. Nakon što se s govornice Gradskog vijeća potenciralo pitanje navodnih kriminalnih radnji u gradskoj tvrtki Sanitat, ta je tema čini se pala u zaborav. Što se trenutno događa u gradskom poduzeću Sanitat te provode li se istražne radnje, donosi Julija Mačinković. Vijest o istražnim radnjama nadležnih institucija u sanitatu u javnosti je puštena na 13. sjednici gradskog vijeća, održanoj 18. lipnja. Da li je istina da su djelatnici policijske uprave Dubrovačko-neretvanske ušli u sanitat u vezi nezakonitih radnji u toj tvrtci? Poštovani vijećniče, moj odgovor na vaše pitanje za sanitat, da. I to je to. Priča o istragama u sanitatu tu je, kako se čini, zastala. A imali novosti, iz grada nismo uspjeli doznati. Iz gradske uprave poručili su nam kako ni direktor sanitata Tomislav Tabak, ali ni gradonačelnik Mato Franković ovu temu neće komentirati, jer je postupanje državnog odvjetništva u tijeku. Situaciju je za Dubrovačku televiziju komentirao bivši direktor ove gradske tvrtke, koji o istragama nema saznanja. Ja mogu reći da me nitko nije zvao, da ne znam čemu se tu radi i šta se najavljivalo. Tako da jednostavno ne mogu ništa ni komentirati. Odgovor na pitanje o navodnim nezakonitim radnjama cijela javnost će očito još morati pričekati. Upit o pokretanju istrage uputili smo i državnom odvjetništvu, kojega je proslijedilo županijskom, no odgovor nije stigao do zaključenja ovog priloga. Od pompozno najavljivanog megalomanskog projekta Marina Gruž pretvorila se u problem oko kojeg se prepucavaju lokalne i nacionalne vlasti. Od dobivanja uporabne dozvole neće biti ništa dok se ne realizira važan projekt. Detalje donosimo u prilogu. Predstavnici Mosta u gradskom vijeću ponovno upozoravaju na problem Marine Gruž, odnosno na razloge zbog kojih neće moći dobiti uporabnu dozvolu. Mi smo ukazivali da će se dogoditi upravo ovo što se događa, da se bez proširenja i uređenja Lapackog obale niti Marina neće moći spojiti na infrastrukturu, niti dobiti uporabnu dozvolu. Sada je to vlada i potvrdila i ako je suditi prema onome što piše u njihovom obrazloženju produženja koncesije, znači da Marina neće ni dobiti uporabnu dozvolu sve dok se Lapacka obala ne proširi i ne uredi. Kristić ističe kako je ovim potezom vlada zapravo pomogla građanima, iako je riječ o projektu visokog prioriteta. Naravno da gradu nije u interesu ni da Marina, u koju se uložilo toliko novaca, bez obzira na neke svoje arhitektonske dijelove koji bodu oči građanima, naravno da je svima u interesu da Marina što prije počne raditi, da se počne puniti nautičarima, a slijedom toga to će značiti da će Lapacka obala na radost građana Lapacka obale biti proširena i uređena. Iz Marine Frape nisu htjeli komentirati produljenje koncesije i uvjete za dobivanje uporabne dozvole. Na sličan način ogradio se gradonačelnik Franković, koji je rekao kako je sve potrebno naveo u prijašnjim izjavama. Očekujemo građevinsku dozvolu za prvu fazu negdje do kraja ljeta. Nakon što dobijemo građevinsku dozvolu, krenut ćemo izvođenje radova prve faze Lapacke obale, a onda krećemo paralelno i sa dobivanjem građevinske dozvole za drugu fazu. Ona je nešto kompliciranija. Zašto? Zato što koncesija tvrtke Marina Frapa ulazi u postojeći trup ceste, što je potpuno nelogično. Neke novije informacije o uređenju obale uspjeli smo dobiti od predsjednika gradskog kotara Lapad, koji pozdravlja realizaciju ovog projekta. Veseli nas da je postupak ishođena dozvola koji su potrebne za sanaciju prve dvije faze rekonstrukcije Lapacke obale, što podrazumijeva sanaciju Lapacke obale do vile Elize pred krajem. Čeka se suglasnost konzervatora, vrijednost projekta je 19 miliona kuna. Otvaranje Marine u Gružu značilo bi stvaranje novih radnih mjesta i jedino sigurno u cijeloj priči je građevinska dozvola postavljena na ulaznim vratima. Poskupljuje boravišna pristojba. Od sljedeće sezone hotelijeri će umjesto dosadašnjih 8 za noćenje gosta morati izdvojiti 10 kuna. Iz turističke zajednice pak podržavaju poskupljenje. Na sjednici vlade odlučeno je kako će sljedeće sezone poskupiti boravišna pristojba do 25%, ovisno o razredu turističkog mjesta i tipu smještaja.
Za Dubrovnik koji spada u A razred, to znači da će hotelijeri plaćati 10 kuna po noćenju, a privatni iznajmljivači umjesto dosadašnjih 300 plaćat će 345 kuna godišnje. Iz turističke zajednice kažu kako se radi o usklađenju s konkurencijom. To je jedna kategorija koja je neoporeziva, vraća se vrlo namjenski natrag u turizam, u poboljšanje uvjeta boravka turista, u poboljšanje dostupnosti. Radi se na onome, u promociji naravno, i čini jedan od osnovnih prihoda turističkih zajednica, dakle ne samo lokalno nego i regionalno, HTZ, a dio ide za Crveni križ i tako. Jedan prihod uobičajen svugdje u svijetu, pa tako i kod nas. Iako je i ministar Gari Cappelius tvrdio kako je u Hrvatskoj jedna od najnižih boravišnih pristojbi u okruženju, hotelijeri negoduju zbog poskupljenja. Prije usvajanja uredbe kojom visina boravišne pristojbe raste za 25%, jasno smo izrazili stav kako nismo nužno protiv povećanja pristojbe, ali smatramo kako je prije svega trebalo realizirati najavljeno restrukturiranje sustava turističkih zajednica i redefiniranje njihovih zadaća. Potom je trebalo vidjeti koliko je novca potrebno za realizaciju tih zadaća i onda odlučiti o eventualnom povećanju pristojbe. Nažalost, to se nije dogodilo i ostaje tek vidjeti kakve će biti posljedice za hrvatski turizam. Sličan stav ima i Hrvatska gospodarska komora, točnije udruženje hotelijera pri komori. Bez jednog cjelovite analize i jedne cjelovitog reorganizacije i sustava turističkih zajednica i zakona o boravišnim pristojbama, smatraju da je preuranjeno donošenje ovakve jedne odluke. I ako gledamo malo situaciju danas i koja će biti sutra za 2019. godinu, sigurno da to sve utječe na konkurentnost. Dubrovačka turistička zajednica novac od pristojbe planira uložiti u produženje sezone i višu kvalitetu usluge. Na izgled nama ne treba promocija kroz sama vršak sezone, ali uvijek imate mogućnosti raditi bolje i na kraju krajeva ono na čemu radimo kad imamo ovako pun grad i velike gužve je na poboljšanju uvjeta boravka. Ne radi se samo o organizaciji prometa ili smanjenju gužve, nego i o planiranju organizaciji nekih manifestacija i drugih sadržaja koje će turistima biti zanimljive. Boravišna pristojba je posljednji put poskupila još 2005. A prema podacima FINA-e, samo lani je od pristojbe naplaćeno gotovo pola milijarde kuna. Vršitelj dužnosti ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik Marin Ivanović povukao je otkaz kojeg je potpisao 20. srpnja djelatnici Vesni Delić-Goce. Inače, gostujući ove nedjelje u intervju Tjedna, Ivanović je u objašnjenju zašto je dobila otkaz kazao kako joj je uručen nakon 5 opomena. Istaknuo je kako nije poštivala instituciju ravnatelja, nije pitala za odlaske i dolaske s posla, a svi djelatnici ustanove jednoglasno su glasovali za otkaz. Intervju Tjedna možete pogledati na našem YouTube i Facebook kanalu. Na dubrovačkom području još uvijek je na snazi crveno upozorenje meteo alarma. Upozorenje je istaknuto za danas, ali i za sljedećih nekoliko dana kada se očekuju ekstremno visoke dnevne temperature zraka, ali i izuzetno tople noći. Preporuka je zaštititi se i postupati prema savjetima nadležnih tijela. Uz visoke temperature moguće je i nestabilno vrijeme kao i kvarovi na pojedinim infrastrukturama. Krenule su prve isplate povrata poreza za 2017. a do kraja kolovoza očekuje se cjelokupna isplata. Detaljnije donosimo u kratkom informativnom bloku vijesti. Gradu Dubrovniku dodijeljeno je 1,1 milijun kuna bespovratnih sredstava za edukaciju javnosti o gospodarenju otpadom. Takozvane izobrazno-informativne aktivnosti sastavni su dio plana gospodarenja otpadom za razdoblje od 2018. do 2023. koje je Gradsko vijeće usvojilo u svibnju. Program uključuje edukaciju javnosti kroz provođenje niza aktivnosti po pitanju unapređenja sustava odvojenog prikupljanja otpada. Porezna uprava od danas počinje s isplatama prvih povrata preplaćenog poreza na dohodak temeljem godišnjeg obračuna za 2017. Oko 491 tisuća građana treba dobiti ukupno 884 milijuna kuna, javljaju iz porezne uprave. Povrat poreza trebao bi u cijelosti biti isplaćen do kraja kolovoza. I ovoga ljeta na dubrovačkom se području organiziraju brojne pučke feste koje su postale ljetna tradicija. Pilarska noć održat će se u Šulića 10. kolovoza, a dva dana nakon 12. slijedi i noć Uvale, gdje će Dubrovčane i goste grada zabavljati Neno Belan i Fjumensi. 1. rujna održat će se i Gruška noć na kojoj bi trebala nastupiti Lidija Bačić.
Sutra od 19 sati ne propustite na programu Dubrovačke televizije pogledati vijesti iz kulture u emisiji Kultur Info. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. U vikendu za nama prigodnim programom obilježen je Dan pobjede i domovinske zahvalnosti te Dan branitelja. Prigodnim porukama s oltara biskup Uzinić pozvao je vjernike na empatiju i zahvalnost. Program obilježavanja godišnjice oslobođenja Knina i pobjede u Domovinskom ratu započeo je u istoimenom muzeju Tvrđavi Imperial, koji ujedno slavi i 10. obljetnicu postojanja izložbe Dubrovnik u Domovinskom ratu 1991. do 1995. Da nema dobrih ljudi kao što su Matko Biljak i Božidar Vukičević, čiju fotomonografiju večeras predstavljamo, koji su otvorena srca cijelu svoje ratno stvaralaštvo poklonili muzeju na obradu i prezentaciju, možda bi vam ponekad pao elan ili biste bili donekle demotivirani. I na taj način rastu zbirke i raste građa i postaje neiscrpno vrelo daljnjeg proučavanja Domovinskog rata. Predstavljanje fotomonografije Matko Biljak, Božidar Vukičević, svjetlom pisana povijest Domovinskog rata, bio je prvi u nizu programa. Dvojica fotografa muzeju su donirali kompletan svoj ratni opus. Vukičević i ja smo prošli sva ratišta od Vukovarskog ovdje do Dubrovačkog kao reporteri Slobodne Dalmacije, tako da je ta tematika zastupljena fotografijama. U Tvrđavi Imperialiste je večeri otvorena izložba Dubrovnik autora Damira Fabijanića, koji je Dubrovnik fotografirao i prije i poslije razaranja. U ono doba kad sam to snimao je bilo vrlo emotivno i vrlo uznemirujuće, dakle, to raditi, pogotovo ja kažem okolica Dubrovnika. To je nešto što je po meni nažalost i nije vratilo sve ono natrag kao što je bilo. Na Dan pobjede domovinske zahvalnosti i Dan branitelja brojni su vjernici prisustvovali misi za domovinu održanoj u Dubrovačkoj katedrali, a sve kako bi odali počast onima zbog kojih danas postoji samostalna Hrvatska. Zahvalno našim braniteljima i posebno zahvalno što kao katedralni zbor, katedralni madrigalisti, davamo svoj obol ovome svijetome danu za našu zemlju. Kad pratiš ono što se u Kninu događa, tu veličanstvenu proslavu, da se onda svi mi Hrvati na poseban način danas osjećamo prekrasno, ponosno na naše droge branitelje, na naše obitelji poginuli, da nije njih ne bi bilo ni naše lijepe Hrvatske. Svetu misu predvodio je dubrovački biskup monsignor Mate Uzinić, koji je u propovjedi ukazao na Božju pomoć u pobjedi, a sam završetak rata usporedio je s događajem oslobođenja Izraelaca od Egipćana. Pozvao je vjernike na suosjećanje s drugom stranom zbog brojnih žrtava. Razmišljamo o ovom događaju u ozračju onog što se događalo izraelskom narodu kod izlaska iz egipatskog ropstva, da ne možemo primijetiti još nešto što je također slično onom što se dogodilo izraelskom narodu u tom oslobođenju izraelskog naroda, to je da je druga strana također imala svoje žrtve, da su mnogi morali napustiti teritorij ili su manipulirani, otišli, da je bilo i civilnih žrtava i vojnih i na drugoj strani. Dvodnevna proslava zaključena je koncertom ispred crkve Svetog Vlaha. Nastupili su Dubrovački simfonijski orkestar Klapa Kaše te mezzosopranistica Dubravka Šeparović-Mušović. A u sklopu obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti te Dana branitelja u Tvrđavi Imperial predstavljen je novi vizualni identitet Muzeja Domovinskog rata. Riječ je ujedno o prvom vizualnom identitetu ustanove koja je tek prije nešto više od godinu dana postala pravomoćnim muzejom Domovinskog rata, a napravljen je u suradnji s grafičkim dizajnerom Orsatom Frankovićem. Uspjeli smo objediniti u tom vizualnom identitetu, mi se nadamo, nešto po čemu će muzej u budućnosti biti prepoznat i ono na čemu ćemo u budućnosti u svakom slučaju raditi. Vizualni identitet nosi novi logo koji će se uskoro naći na svemu vezanom uz ovaj muzej, dio čega su i plakati s ratnim fotografijama. Prekrasno i osobito me dojmljuje ovo. Štrapanje boje, baš ono što je spomenuto, što je falilo, ona bol koju je Dubrovnik proživljavao, a s time i Muzej Domovinskog rata. Ima dosta onih podelemenata koji se mogu vidjeti tek kad čovjek zapravo pojmi sve te elemente skupljene u jedno. Tako da, evo, moj konačan utisak jako povoljan. Čestitam. Ravnateljica muzeja istaknula je kako je novi vizualni identitet na ponos ustanovi, ali i svim njezinim zaposlenicima.
Bilo je to sve za danas, cijenjeni gledatelji. Hvala na pozornosti. Do sutra. Ugodan nastavak dana.